Zovem se Benedetto Vinja i izumio sam senzor pokreta za potrošačko tržište. MEMS doslovno znači mikroelektromehanički sustav. To su mali senzori pokreta koji mogu detektirati pokrete u svim smjerovima. Koriste se u igricama kao što je Nintendo Wii. U računalima se koriste za detekciju pada i pomoć kod osiguravanja podataka. Upotrebljavaju se u pametnim telefonima, ali i u zdravstvenoj tehnologiji. Jedna od vrlo važnih primjena je za stabilizaciju slike. Kad biste koristili kameru s ugrađenim sustavom MEMS, ova slika se ne bi tresla. Glavni problem kod senzora pokreta je velika količina mehaničkog opterećenja. Ideja se temelji na konceptu koji sam vidio kad sam posjetio Toji u Kyotu. Dok sam bio tamo, pitao sam se kako je moguće da je ovaj hram preživio tolike potrese. Počeli smo izrađivati proizvode koji izgledaju kao pagoda s jednim stupom koji balansira i kompenzira opterećenja. Možemo puno naučiti od ljudi i okoliša, jer u svojim pitanjima nismo sami. Stoga je vrlo važno shvatiti da ste dio mreže. Kad razmišljam o sebi, vidim se kao malu točku u velikoj mreži.